godina je 91. Na slikama sam, na slici sam ja, ležim naravno, gore na krovu je pokojni Pero Lučić i 80% invalid Vinko Kukrika, zastavu drži njegov brat i do mene leži Robert Knego. Ja sam išao u školu. Znači, 92. ja sam ujutro pošao u školu. U mene u školu nije znali da sam ja u vojsci i odradio bi školu. Znači, sad to je kako bi trebalo. Kad bila uzbuna, profesori bi zaključali vrata i pobjegao kroz prozor i trka na položaj. Grade što si spavo ispod srđa, san tvoj probudila ti vojska. Znači, dva voda, jedan vod je broja oko 30 nešto ljudi, tako? Aj, recimo 30, cirka 30 ljudi, 36 do 40, nas i 10 ostalo. Ja sam vidio što mi je za istoricu, znači gdje je 80 ljudi, 70 ljudi pobjeglo, ja sam ostalo među istoricom ljudi. Kako su vas doživljavali ostali kolege, ovi stariji? Kako su to doživljavali? Vas maltretirali? Mi smo, mi stari od njih. Mislim, sve je to bilo isto, razumiješ, sve je to bilo, kako bi rekao, bili smo jedno. Mislim, stvarno bilo je, kako bih rekao, bili smo obitelj. Tu je i Tuđmana odlikovanje, tako? Tu je Tuđmana odlikovanje gdje sam onaj... Predložili smo je bili kao najmlađega u Dubrovniku jer sam krenuo onaj... niti 16 godina. U rat sa 17 godina sam bio zapovjednik odjeljenja. Znači šta da jedan mulac od 17 godina zapovjednika ljudima od 30, 40, 50, 60 godina, mislim... Kako bih rekao, smije, mislim. Cijelo Hrvatsko je ovdje primljeno, ne znam, možda 30 ljudi. Znači prve spomenice u Hrvatskoj, 30 ljudi, tu sam bio, alo, drama, deliri, razumiješ, faca. Pa ja kad sam pristupio, znači, obrani grada Dubrovnika, napunio sam 17 godina. Odnosno, sa 16 sam se priključio u, znači, Hrvatski kota Gruž, odnosno mjesna zajednica Gruž se tad zvala. I drugi desetog sam napunio 17 godina, znači vam reći se da 17 godina sam krenuo. Pa kako sam krenuo? Pa jednostavno, da budem isto, jedna mala starija ekipa koja se sad družila, su već bili na položaju. Ona na Brgatu i to sve. I onaj kad sam vratili u grad i kad je počeo vam reći opći napad na šire gradsko područje, ja sam pošao s njima i onaj isto koji robio doma niko nije znao, otac je tada i bio na moru, bio pomorac je. Doma su bili pokojna majka i pokojna baba i mali brat. Ja sam mislio da ne moram nikoga pitati, da je to jednostavno moja dužnost i to sve, ali u tom moment, u to vrijeme i to sve, da ti budem iskren, nisam ni bio svjestan u šta se ide i da će biti ovih razmjera, taj rat i to sve. Što vam je bilo najteže u to vrijeme? Pa najteže je bilo gledati gdje god dođe će plać. Ali jednostavno nisi mogao vjerovati da se to događa tebi, tvojoj familiji, da ti sutra nećeš, da te ginu prijatelji, da te ginu suborci s kojima si ti tu cijelo vrijeme, jednostavno sutra ga nema. I ona, ali dobro, kažem ti što jednostavno s vremenom, kasnije postane čovjek hladan, a kad je to sve završilo i kad se sad sjeti svi tih dana i kako je to bilo, jednostavno čovjek vidi da čovjek postane kamen. Kasnije te uhvate sve te emocije, kasnije ti shvatiš sve šta se dogodilo, šta si prošao, šta se moglo tebi dogoditi, ali u tom momentu, u tom svojem okruženju, onaj, kako je tada vladao, ti se jednostavno se čovjek prilagodi i mora jednostavno pomoći svemu i svojima i svima oko sebe. 5.12. sam se spustio sa Srđa, znači bila je smjena, ali odmah mi je bilo sumnjivo da se nešto događa jer me dočekao moj zapovjednik Mladen Jurković i rekao mi je kao Riki sam se tuširaj doma i vrati se, a inače bi prije uvijek dobio možda novo slobodno ili tako nešto. I normalno pošto sam doma tuširao, sam se vratio i 6. ujutro je počeo taj znači topnički napad koji je krenuo na Srđu. Ja sam tada bio na skalinima koje su išli na Bosanku, na magistrali i dužio sam M53, znači Šarca. I mi smo morali znači sa naše strane djelovati gore
se spusti malo najniže da možemo djelovati na po znači padne nama srđa jer smo mi normalno da smo ih odozdo vidjeli sve te koji su išli prema gore, normalno, a gore još su gore, znači bio je taj napad koji je trajao na naše momke gore na srđu. I normalno taj 6.12. je ostao upečatljiv po broju poginuli, po broju i civila i vatrogasaca i momaka koji su poginuli na položaju. I jedan što su rekli o najtežih dana, po meni možda jes, iako je 11. mjesec je bilo, 11. mjesec je bio po nama koji smo bili u vojci, bio jedan od težih. Svaki dan je bio težak na svoj način, tako da ne bi izdvajao sada, ali bilo je ono teških trenutaka i onda kasnije kad smo mi prešli na drugu stranu, gore je bilo još gore, jer nismo znali, ovako grad sam znao, imao ga u džepu, kod GPS da ima, znam sve, kud mogu proći, kud ona, ali gore kad sam pošli, gore prvi put, ja nikad na osnovniku do tada nisam bio, kamoli gore ona cela kad smo krenuli, onda dovezete kamion i to je to. Nemaš pojma gdje si. Parola snađice. Ni gdje su oni, ni gdje su naši tamo snađe oni, a naši su ođemo. I to i mi smo ođe, oni su kud oko nas. I onda to, Buba ne znaš odakle, Buba i to je bilo strašno. Ti pogotovo to, Vuković, to je selo strašno bilo. To gore kad smo pošli, mi nismo pošli osvajati tuđe teritorije, ništa mi nismo pošli, samo smo se pošli zaštititi, znači da nam ne može minobacač pas u grad, znači da ju odaljimo 10 km od grada, da iako se opet dogodilo u Oluji, odakle su spali negdje ono kao u zatonu poginuli ljudi, ali ajmo reći da nismo mogli svaki dan kad im se digne nešto ono, da bacio nagradu ono, da nas čuhamo. I to je bilo to i mi smo se povukli, onda taj Dayton kako je to podijeljeno, to naše njihove, čije to nas ne zanima, mi smo to časno odradili, nijednog civila, niko od nas ovdje sa našeg bojišta nije optužen za ratni zločin, ništa, to je sve čisto bilo, ko suza je to sve bilo. I onda iza toga, evo, nastali su problemi, puno je tih branitelja ostalo razvojačeno, bolesno, ranjeno. Koliko ste imali godine kad ste krenuli? 15. Su vaši znanje? Nisu. Čak su me poslali iz mjesne zajednice, ondašnje je Gruž, da mi roditelji potpišu, da me puštaju u vojsku. Ja sam sjeo, zapalio dva cigara i vratio se s mojim potpisom. Oni su priznali to i eto. Vi ste grad branili sa srcem? Sa srcem, naravno. I još imam srce za grad, ali grad ni država nema srce za nas. Definitivno. Ne samo za nas, nego za općenito, za sve branitelje. Je bilo teško nositi pušku? Pa nije, jer sam dužio vrlo laganu pušku. M48 sam dužio. Do 9. mjeseca 22. onda sam se u Vukovićima zamijenio, ispričavam se, u Kalađurđevićima sam mijenio sa Purgerom za puško mitraljez, ali novi mod, ona M74. A bilo drago pucati? 62 metka. U sekundi. Što je vama evo ostalo u sjećanju? U sjećanju, još anuncijati, kad su nas zasuli granatama, kad smo naša šestorica ušli u rupu koju mogu ući sada u ovim trenucima dvojica ljudi, maksimalno. Kad smo se naša šestorica sklonili u tu rupu, stali smo unutra, a najviše mi je sjećanje ostalo kad smo prešli na drugu stranu, 3 dana smo bili u Petrovom selu, naš vod, spustili smo se u Košicu, jedan smo pasovali, ja osobno i svi skupi. Tad sam ranjen. Kad gledate 91., 92. i 2012. kako to izgleda u usporedbi s tim, što se promijenilo, je li to ono za što ste se vi borili? Nije. Mislim, branitelji se trebaju ponovo združiti, udružiti i ponovo pokrenuti ovaj grad, jer ovaj grad je postao taoc. Veći taoc nego 91. godine. Jer danas je u gradu kaos. Ljudi koji nisu branili ovaj grad, vladaju ovim gradom, prave katastrofu ovim gradu, uništavaju obitelj. Obitelj uništavaju. Pogledajte koliko su danas uništili obitelj. I ostale stvari. Katastrofa. I samo danas se pozivam ponovo da branitelji stanju zajedno ponovo, bez obzira na materijalnu vrijednost, mene interesira materijalnu vrijednost, niti mene ikad interesirala. Pare me interesiraju. Bitno je ovaj grad, ovaj mi grad ovdje, ne ovdje nego duboko ovdje. Jer ovaj grad zaslužuje više. I ljudi u ovom gradu zaslužuju više.